Gospodine Bože, Ti si izvor svake milosti i svakog dobra. Tvoja ljubav osvjetljava svaki novi dan. Dok stojim ovdje na polovini dana, osvrćem se na jutro koje si mi darovao i s punim srcem Ti zahvaljujem. Hvala Ti za mir koji si usadio moje srce, za osmijeh koji si mi poslao preko lica voljenih i za svaku malu radost koju sam doživio. Kada sam s Tobom, svaka briga postaje manja, svaki teret lakši. Hvala Ti što si uz mene od prvog svitanja, što pratiš moje korake i vodiš me putem koji je najbolji za mene. Hvala Ti za zdravlje koje mi dopušta da dočekam ovaj dan, za obitelj i prijatelje koji obogaćuju moj život, za dom koji mi pruža utočište. Hvala Ti za izazove koji mi pomažu rasti, za svaku priliku da pokažem strpljenje i ljubav. Hvala Ti što kroz poteškoće učim vjerovati Tebi još dublje. Tvoja mudrost i Tvoja riječ su svjetiljka na mom putu, a Tvoja blizina daje mi sigurnost. U ovom trenutku podnevne tišine moje srce je ispunjeno zahvalnošću za sve što si učinio za mene. Svaki dah koji uzimam, svaki korak koji napravim, svaka riječ koju izgovorim, neka bude odraz Tvoje neizmjerne dobrote. Bože, Ti znaš moje potrebe prije nego ih izgovorim. Ti razumiješ moje molitve čak i kada su moje riječi nespretne. Zahvalan sam Ti na Tvojoj bezuvjetnoj ljubavi i na miru koju samo Ti možeš dati. Dok nastavljam s danom koji je predamnom, nosim sa sobom ovu zahvalnost, koja je spremna da se izlije u svaki susret i svaku situaciju koja me čeka. Bože moj, dok sunce stiže do svojeg zenita i dan se nastavlja, molim Te za snagu i izdržljivost da izvršim sve što je predamnom. U ovom trenutku podneva, dok se pripremam za ostatak dana, svjestan sam izazova koji me još čekaju. Pomozi mi, Gospodine, da svaku od tih prepreka dočekam s mirnoćom i odlučnošću koju samo Ti možeš dati. Ti znaš sve moje zadatke, moje obaveze i sve ljude s kojima ću danas doći u kontakt. Daj mi mudrost da pristupim svakoj situaciji s razumijevanjem i empatijom. Neka moje riječi budu blage, a moje misli jasne. Pomozi mi da u svakom trenutku budem svjestan Tvoje prisutnosti, koristeći svaku priliku da širim dobro oko sebe. Daj mi hrabrosti, Bože, da se suočim sa svim što može doći danas na moj put. Učini moje srce spremnim za sve izazove, a moje ruke sposobnim za rad koji me čeka. Pomozi mi da se ne umorim previše, da pronađem trenutke za odmor kako bih mogao nastaviti sa istom vedrinom. Ojačaj me svojom božanskom snagom, da ne posustanem pred preprekama, niti izgubim nadu kada se stvari zakompliciraju. Neka Tvoj duh bude sa mnom, neka me podupire kada mi snage ponestane i neka me vodi kroz složenosti dnevnih obaveza. U ovom podnevnom času, Gospodine, molim Te za izdržljivost koja dolazi od Tebe. Neka se Tvoja volja ostvari kroz moje postupke, neka moj rad bude plodonosan i neka pridonosi ne samo mom blagostanju, već i dobrobiti onih oko mene. Zahvaljujem Ti na ljubavi i zaštiti koju neprestano pružaš. Oslanjam se na Tebe da me vodiš i hrabriš sve do večeri. Gospodine, dok se dan odmiče, stavljam pred Tebe sve svoje zadatke, planove i dužnosti. Svakodnevni poslovi i veliki i mali su prilike da Te slavim kroz svoj rad. Molim Te, posveti svaki moj napor kako bi sve što radim bilo na Tvoju veću slavu. Daj mi snage da svoj rad obavljam s ljubavlju i predanošću, uvijek svjestan da je svaki čin, kada se izvodi s pravim stavom, dio moje molitve Tebi. Molim Bože za blagoslov za sve što ću danas učiniti. Neka moje ruke budu produžetak Tvoje ljubavi, neka moje misli budu usklađene s Tvojim planovima, a moje riječi
neka odražavaju Tvoju mudrost i milost. Učini da moj rad donosi plodove koji će pomoći drugima, promovirajući mir, pravednost i brigu za one u potrebi. Pomozi mi, Gospodine, da ne postanem previše zaokupljen samim sobom, već da uvijek imam na umu veće dobro koje mogu učiniti kroz svoje zanimanje i svakodnevne aktivnosti. Daj mi jasnoću uma da vidim potrebe onih oko mene i hrabrosti da odgovorim na te potrebe s ljubavlju koju ti od nas tražiš. Neka moj rad bude izraz moje zahvalnosti tebi za sve blagoslove koje si mi dao. Daj mi snage da ustrajem kroz izazove i da ostanem pozitivan unatoč preprekama koje mogu naići. U svemu što činim, neka se tvoja prisutnost osjeća, dajući mi mir i radost u svakom trenutku. Bože, ti si izvor sve snage i svakog uspjeha. Pomozi mi da ne zaboravim da je bez tebe moj trud uzaludan. Molim te, blagoslovi moj rad i učini ga plodotvornim, ne samo za moje osobno dobro, već kao svjedočanstvo tvoje dobrote i ljubavi u svijetu. Neka moje djelovanje bude inspiracija drugima da teže većoj vjernosti i služenju tebi. Oče nebeski, u ovom trenutku dana, kada se obaveze gomilaju i umor počinje osjećati, molim te za mir koji nadilazi svako ljudsko shvaćanje. Usmjeri moje misli i umiri moje srce kako bih u svakoj situaciji mogao reagirati s razumijevanjem i strpljenjem. Pomozi mi da u svakom razgovoru i susretu budem izvor mira i utjehe za one oko mene. Na polovini dana dok zastajem da razmislim o ostatku dana, daj mi mudrosti da prepoznam gdje su potrebni mir i pomirenje. Neka moje riječi budu mekane i ispunjene ljubavlju, neka moja djela odražavaju tvoju milost. Pomozi mi da prepoznam napetosti i nesuglasice i da pristupim svakoj situaciji s namjerom da izgradim, a ne da razdvojim. Molim te, Bože, da mi pružiš snage da praštam i tražim oprost kada je to potrebno. Neka moj ego nestane na put miru koji ti želiš uspostaviti. Pomozi mi da vidim druge kroz tvoje oči, prepoznajući u svakoj osobi tvoje stvorenje, vrijedno ljubavi i poštovanja. Oče, ti znaš koliko lako možemo postati zauzeti svojim problemima i zaboraviti na potrebe drugih. Otvori moje oči za one koji se bore, za one koji su u nevolji. Daj mi srce koje nije samo fokusirano na vlastiti uspjeh, već koje aktivno traži načine kako biti blagoslov drugima. U ovo podnevno vrijeme obnovi u meni svoj mir. Neka taj mir prodre u svaki aspekt mog života, donoseći harmoniju gdje god da se pojavim. Blagoslovi me, Gospodine, da budem alat Tvoga mira. Gdje ima mržnje, neka donosim ljubav. Gdje ima očaja, neka donosim nadu. Gdje ima tuge, neka donosim radost. Hvala ti, Bože, za dar Tvoga mira. Čuvaj me i pomozi mi da ostatak ovog dana proživim kao svjedok Tvoje ljubavi i Tvojeg mira. Gospodine Bože, kako se dan približava svome vrhuncu, molim te da Tvoja milost bude prisutna u mom životu. Dok prolazim kroz preostali dio dana, pomozi mi da osjetim Tvoju blizinu i vodstvo. U svakom trenutku neka Tvoj duh bude uz mene, neka mi pruži mudrost i mir. Bože, molim te, neka Tvoja blizina bude izvor moje snage i hrabrosti, osvjetljavajući put koji trebam slijediti i oslobađajući me od straha. Neka Tvoja prisutnost u mom životu bude tako stvarna da osjećam Tvoju ruku kako me vodi, Tvoje uho koje sluša moje molitve i Tvoje srce koje razumije moje borbe. Molim te za posebnu milost da u svakoj situaciji, bez obzira na izazove koje susrećem, mogu prepoznati Tvoje djelovanje u svom životu. Pomozi mi da učim iz onoga što mi pružaš, da rastem kroz iskustva koja mi dopuštaš
i da se radujem u svakom blagoslovu koji mi daješ. Neka tvoja ljubav bude temelj na kojem gradim svoje postupke i odluke. Učini, Gospodine, da se nikada ne osjećam sam u svojim nastojanjima. Podari mi osjećaj zajedništva s tobom koji traje kroz sve radosti i poteškoće. Neka tvoja blizina bude moj stalni podsjetnik da sve što činim, činim pod tvojim pogledom i s tvojom pomoći. Bože, neka moje srce bude ispunjeno zahvalnošću za tvoje neprekidno vodstvo i neizmjernu ljubav. Hvala ti što si uvijek uz mene, što me nikada ne ostavljaš i što uvijek imaš plan za mene. Neka tvoja milost oblikuje svaki sat, minutu i sekundu mog dana, transformirajući moj život u živi odraz tvoje dobrote i ljubavi. Amen.